Veći dio dana trajali su burni razgovori izvanredne uprave Agrokora i udruge velikih dobavljača. Simbolično rasparan papir s nacrtom nagodbe i najava moguće obustave isporuke robe, poruka je kojom su dobavljači jasno rekli što o prijedlogu uprave misle. Na burzi je zaustavljeno trgovanje dionicama Agrokorovih tvrtki. Među onima koji gube svoje ulaganje ima i mirovinskih fondova. Dobro večer, dobrodošli u temu dana. Naš gost, kao i sinoć, gospodin Drago Munjiza, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Dakle, dobavljači neće podržati nacrt nagodbe, barem ovakav kakav je danas prezentiran. Kažem da nisu zadovoljni time da se predstavljaju kao vjerovnici pojedinih kompanija koncerna, a ne cijeloga koncerna. Mislim da će netko na popravni i to za ove blagdanske dane, jer nije ona narodna dobro se dobrim vraća uvijek prisutna, a u ovom slučaju svakako nije bila. Znat ćemo zaštititi interese. Štićenjem interesa hrvatskih dobavljača štitimo i hrvatsku ekonomiju. U proces, daljnji proces koji tražimo od povjerenika i od njegovog tima, da apsolutno svi vjerovnici, bez obzira o kojim vjerovnicima se radi, budu svi vjerovnici tog novog Agrokora, odnosno, a ne pojedinačnih kompanija. Imaju li dobavljači dovoljno tražbina da bi zaustavili nagodbu kada dođe do glasovanja? Nadamo da treba 67% svih. Pa imaju dobavljači mnogo važni alat, a to je roba. Dakle, bez te robe ne može poslovati Agrokor, mislite na to? Pa ja bih baš voljela vidjeti koliko je to moguće i koliko bi to trajalo. Oko 4 sata, gospodine Munjiza, razgovarali su dobavljači izvanredna uprava, naravno iza zatvorenih vrata. Međutim, onako kako se moglo čuti vani, bilo je dosta burno i žestoko na tim razgovorima. Pa mislim da je to normalno. To su jedni pregovori, jako puno novaca je u igri. Ono što moramo znati, što je postupak izvanredne uprave, znači ne bi ja branio ni upravitelja, ni konkretnu situaciju, nego cijeli postupak je omogućio da dobavljači, za razliku od stečajnog postupka, dobe 1 milijardu kuna, svi zajedno dobavljači, što nikako ne bi dobili da je Agrokor otišao u stečaj. I u tom dijelu je postupak izvanredne uprave, barem do sada, išao na neku ruku korist dobavljača, posebice hrvatskih dobavljača, za razliku od ostalih vjerovnika. Druga stvar koju bih htio reći, jednako kao i članovima vjerovničkog vijeća, jednako kao i ovim udruzi dobavljača, i Agrokor, odnosno izvanredna uprava, je nas nekoliko analitičara pozvala prije 3-4 dana i predstavila nam je taj nacrt nagodbe. Ne znam da li je to ista količina sadržaja o kojoj govori gospođa Vidaković i predsjednik uprave Alix Partnera, znači on je glavnog konzultanta, na pitanje, jer mi smo imali mogućnost pitanja nakon što smo saslušali, upravo na takvo pitanje zašto nije cijeli Agrokor obuhvaćen, on je odgovorio da su pravnici rekli da izvanredni postupak omogućava da bude jedinstveni postupak za sve kompanije, ali da se u ovom dijelu, znači prijave tražbina, mora poštovati stečajni hrvatski zakon, gdje svaka kompanija mora biti određena, odrađena, tako da kažem, posebno. Tako da ovaj zahtjev je legitiman, ali on u stvari podrazumijeva da se promijeni stečajni zakon, što u izvanrednom postupku naprosto nema vremena. Ali naravno da o tome treba pregovarati. Čuli smo što su rekli dobavljači, jedna prijetnja obustave robe. Je li to realna prijetnja? Je li to nešto što je u interesu, što se dobavljači mogu priuštiti? Pa ja bi, evo, ja ne znam da li je gospođa Vidaković glasnogovornica ove udruge dobavljača. Ja bi volio čuti kolegu Pucara koji je sa mnom bio neki dan ovdje, koji je predsjednik. Evo, gospođa Vidaković je nakon sastanka iznijela njihova zajednička mišljenja. Pa to isto moramo čuti. Ja ne vjerujem da bi ti svih 15 dobavljača de facto obustavilo robu, jer onda su poništili 10 mjeseci postupka, naštetili su sebi, naštetili su budućem holdingu. Tako da ja to ne bi preporučio, nisam preporučavao čak i kad je Agrokor bio prije stečaja. Znači, mislim da posebice hrvatski dobavljači trebaju ovo, jer treba misliti i na druge. Znači, treba misliti na te blagajnice, što su one krive. Treba misliti na vas, mene, koji smo potrošači Konzuma. Mislim da u jednim pregovorima koji trebaju biti dinamični, cjelodnevni i svakodnevni, treba doći do jednog rješenja koje je pravedno, koje možda malo favorizira hrvatske dobavljače, kao što je to učinjeno unutar zakona i do sada, ali koje poštuje pravo. Jer zašto bi ja, ako sam vjerovnik Leda ili Jamnice, zašto bi ja sad pustio nekoga iz Konzuma ako je pravo na mojoj strani?
Svaćate, tako da... Mi smo do sad još čuli zapravo razmišljanje banaka i roll-up kreditora. Oni bi trebali biti, kako je objasnio gospodin Ramljak, u tom prvom naplatnom redu. Dakle, najprije osigurani vjerovnici, odnosno banke, nakon toga roll-up kreditori. Jesu li oni ti koji su zadovoljni, koji najviše profitiraju onda ovom nagodbom? Pa u prvom redu su, ajmo reći, tekuće obaveze izvanredne uprave, konzultanti i radnici. Znači, to je prvi red, drugi red su banke. Banke su tradicionalno diskretne i banke naprosto ne daju izjave oko toga. Oni imaju jake pravne službe, ali da je moguće i banke pobijediti, i to se vidjelo na slučaju švicarskog franka. Tako da, ako neko misli da može ući u taj proces, međutim, problem je što je ovo vrlo riskantan proces i on ne može biti dugotrajan proces, tako da sigurno da niko ne bi preporučio da se još pokrene ta nekakva bitka protiv prava, odnosno da se mijenjaju zakoni. Ali ono što je sasvim sigurno da istiskivanje nekih dobavljača koji imaju pravo bi buduću kompaniju, budući holding, obogaljilo, bilo bi više tužbi i ona bi imala manji radni kapital. Da vidite što je rekao izvanredni povjerenik Ante Ramljak. Činjenica je ta da mi moramo voditi računa da se pojedina društva i vjerovnici po pojedinim društvima moraju tretirati na potpuno drugačiji način. Tako da, jel opet s druge strane, dobavljači drugih kompanija koji bi do bolje prošli, oni će biti nezadovoljni. Moramo naći neku sredinu. Kaže da nećete imati mirne ove božićne dane, a čak da je moguće i neke akcije koje su dostali. Da će upotrebiti najjače oružje koje imaju? Pa, mislim da bi to bilo na njihovu štetu, ne na moju. Ne na vašu, ali možda na štetu kompanije. Ali kompanija je njihova. U ovom procesu nema pobjednika i gubitnika. Ovdje jednostavno svi moraju pronaći kompromis i svi gube. Nakon ovih izjava koje smo vidjeli, nastavili su se razgovori tijekom većega dijela dana. Koliko imamo čuti neslužbenu informaciju, i dalje su telefonski razgovori u tijeku. Jesu li usuglasili stajališta, došli nešto bliže, to ne znamo jer nije bilo nikakvih informacija i izjava službenih. Hoće li obje strane morati popustiti? Pa vidite, s jedne strane, znači, moje informacije govore da je pravo na strani izvanredne uprave. Znači, trebalo bi promijeniti to pravo. Zašto? Zato da neko ko bi bio oštećen po tom pravu se ne bi žalio i ne bi rušio. Jer mi moramo znati da dobavljači nisu dovoljni, oni su jako bitni, ali nisu dovoljni da se postigne nagodba. Znači, vrijednosno su banke puno jače udio u vrijednostnim potraživanjima. Tako da mislim da će ovo biti dinamični pregovor i to je jedan proces prihvaćanja nekih informacija. Ja sam uvjeren da će se kroz dan, dva sve razjasniti. Zagrebačka burza u međuvremenu, nakon što je Ante Ramljak jučer rekao da aktualni dioničari u potpunosti gube svu vrijednost koju su uložili, Zagrebačka burza je danas obustavila trgovanje dionicama Agrokorovih tvrtki. Pa to je isto po sili zakona, znači kad dolazi do takvih volatilnosti, burza to mora napraviti. Naprosto to se moglo očekivati i oni koji su na vrijeme izašli iz tih dionica, čim je objavljeno da je u biti, da su potraživanja 10-20 milijardi veća od imovine, trebalo se znati da te dionice ništa ne vrijede. Među dioničarima su i mirovinski fondovi? Da, jesu. Da. Uh-huh. Gubimo svi? Pa to ćemo vidjeti, da. Izgleda da. Poznato je da su veliki dobavljači iskazali zanimanje za preuzimanje tvrtki zapravo kada su osnovali udrugu prošloga tjedna. Ako se zaista sve ono što je i napravi prema ovoj nacrtu nagodba i prijeđe u taj zdravi novi Agrokor, što to za njih znači, kako su im vrata otvorena, mogu li oni i dalje nastaviti pokušati preuzeti dio tvrtki ili što su već planirali kad su osnovali udrugu? Pa naravno, kao što se te tražbine raspoređuju, tako će se i buduće dionice raspoređivati. Ta nekakva, nagodba će kroz rezanje jedne količine duga, ostatak 90% će biti u dionicama, budućim dionicama tog novog holdinga. I sad tu neki dioničari će izlaziti, neki će okrupnjivati, neki će kupovati i tu će biti nekakvih preuzimanja. Znači, niko ne može, kad se oformi jedna nova skupština, onda dolazi taj proces okrupnjavanja. Kao primjer, jednostavniji, možemo spomenuti tvrtku Pevec, koja je imala jako puno dioničara. Sada većinski dioničar ima preko 30%. Znači, to će biti jedan proces i sigurno da jaki dobavljači zajedno, oni imaju veliko znanje, javio se i Hrvatski trgovački lanac Tomi,
koji bi možda isto ušao u to udruženje. Znači ima taj know-how iz maloprodaje hrane. I novaca u svijetu ima jako puno equity fondova koji bi mogli financirati tu jednu operaciju, znači jednog širenja i u biti uspostavljanja jačeg radnog kapitala da bi se taj jedan holding, posebice Konzum, mogao suprotstaviti Lidlu, Kauflandu, Sparu i raditi po pravilu struke. Kratko zadnje pitanje, što se tiče radnika, imaju li se čega bojati? Pa samo ako bi došlo do ove svađe, stečaja i likvidacije, ali naravno 10 mjeseci od 12 mjeseci je već prošlo, bilo bi ludo sad prekinuti taj proces. Taj proces je i napravljen da se zadrži zaposlenost i svi zaposlenici zdravih kompanija, a vjerojatno i dijela ovih kompanija koje nisu zdrave. Jer za koje još uvijek ne znamo točno koje su. Ali već fali u ovim zdravim kompanijama zaposlenika, pa inače na hrvatskom tržištu fali zaposlenika, tako da će zaposlenost ostati na istom nivou. Nadamo se da će tako zaista biti. Hvala vam lijepa. Hvala. Naravno da Agrokor i sve što će se događati oko njega pratite i dalje u informativnom programu HRT-a. Večerašnje Otvoreno također se bavi Agrokorom. Hvala što ste bili s nama. Ugodno večer želim.